Prijatelji moji, pogledajte ekran. Što vidite? Je li ovo Mordor iz Gospodara prstenova? Ili je ovo Rusija, Moskva? Točan odgovor je da je ovo Moskva prije 2 dana. Oblaci dima, najveći koje smo ikada vidjeli iznad Moskve, jer je Ukrajina pogodila skladište Wildberries. Wildberries je ruski Amazon, ali prodaju i vojnu opremu. Doći ćemo do toga jer su snimke veličanstvene. Ali prije toga, postoje 2 videa koja želim da pogledate prije nego što dođemo do napada na Wildberries. Odabrao sam ta 2 videa, nije ih lako gledati. Ako ste malo slabijeg srca, preskočite naprijed do napada na Wildberries u Moskvi. Ali prije 2 dana, na isti datum kao napad na Wildberries, Rusija je poslala rakete, znate, po cijeloj Ukrajini zapravo. Također i na Kijev, puno njih. Ali također i na Odesu. U ovom videu vidimo policajca koji pomaže djeci koja su izgubila majku dok su bježali u sklonište zbog ruske rakete. Želim podijeliti ovaj video s vama kako bismo ponovno shvatili brutalnost ovog rata, jer ponekad zaboravimo. Na ovom kanalu često se šalim i izbjegavam ovakav sadržaj, ali osjećam da to danas trebamo vidjeti. Mrzim vas, Rusi. Polako, što nije u redu? On je dobro, samo što je tuđa krv završila na njemu. Srednjem djetetu je obraz rastrgan, a meni je obraz posječen. Policija zna kako to sanirati. Da, bit ćeš dobro, samo krvari, ne brini, sve će biti u redu. Ne brini, sve je u redu, sve će biti dobro. Osjećam se kao da je ovo noćna mora. Volio bih da je i to samo noćna mora. Samo noćna mora. Sad ću privremeno previti ranu dok ne stigne hitna pomoć. Mama je policajcima pokazala prvu pomoć, pa on govori dečkima da je tvoja mama pokazala policajcima prvu pomoć. Ne brini, uskoro će biti ovdje. Mama je otišla. Nema je više. Više nemamo mamu. Molim te, nemoj to govoriti o našoj mami, to je dječak odgovorio. Upravo su izgubili svoju majku. Majka 3 dječaka trčala je prema skloništu dok je raketa pala blizu njih, ubivši majku i ranivši dječake. Sljedeći video ću vam pokazati. U oštrom kontrastu idemo u Moskvu. Idemo u Moskvu da vidimo kako žive oni drugi. Koji su njihovi prioriteti? Uživaju li oni u životu? Donosim vam blogericu, rusku blogericu Anastasiju Braginu, koja je osjetila da su ograničenja ovog svijeta za nju bila prevelika. Zato je odlučila prošetati gola ulicama Moskve kako bi svima, a i sebi, dokazala da je iznad ograničenja ovog svijeta. Vidite, tu je fokus. Osjećam se ograničeno, pa skidam odjeću dok podržavam fašistički režim Vladimira Putina, koji ubija djecu. Pogledajmo video. Uspjela sam, sve je uspjelo. Bože draga Nisa, tako si sjajna. Nevjerojatna si. Da, oslobađaš se tih ograničenja. Kako se izvući iz tog ograničenja? Usput, ona je sada potpuno gola. Vi to ne vidite, ali jest. I samo hoda okolo. Ide u, pretpostavljam, poštu. U početku me taj muškarac gledao s tolikom željom, a onda je to nestalo i počeo se pitati zašto sam to zapravo učinila. Iskreno, više mu nisam mogao objasniti jer sam bio pomalo uzbuđen. Zato sam mu to slogio najbolje što sam mogao. Objasnio sam mu kako da to učini. Prokletstvo, stvarno sam ponosan na sebe, ozbiljno. Bože, tako sam ponosan na sebe. Dakle, ova djevojka je izuzetno ponosna na sebe jer se oslobodila ograničenja i strgnula svoju odjeću. Dok njezin režim koji podržava tiho ubija nevinu djecu u Ukrajini, na primjer u Odesi što smo upravo gledali, a dogodilo se možda nekoliko sati prije ovog videa. Ona je hrabra što je strgnula svoju odjeću. To nije lako učiniti. Moraš prevladati svoje tabue i znaš, osjećaj srama zbog svog golog tijela. Ali osjećam da ova mlada djevojka svoju hrabrost usmjerava na potpuno pogrešno mjesto. Dok tiho podržava, dopušta i omogućuje jednom ubilačkom režimu da napadne Ukrajinu, ona snima ovakav video.
Želiš biti hrabra, gospođice Ruskinjo, mlada Ruskinjo? Želiš biti hrabra i suprotstaviti se režimu? Suprotstavi se OMON-u. Policija Moskve prosvjeduje na ulici protiv ubijanja djece u Ukrajini. Tada si hrabra kao Ukrajinci. Ali trenutno, moram reći, ne vidim nikakvu hrabrost ovdje. Vidim izgubljenu mladu damu, izuzetno izgubljenu. A sada je gola i izvodi svoj performans. U redu, sada ću skenirati keks na blagajni. U isto vrijeme, dok ruske rakete ubijaju majke, očeve i djecu u Ukrajini, ovo vidimo u Moskvi. Wow, kakav trenutak. Ona se osjeća tako prosvjetljeno. Bio sam više uplašen nego što sam trebao biti. I čovjek pita, zašto to radiš? Zato što vjerujem da su sva uvjerenja stvorena. Želim se što više osloboditi tih ograničenja i uvjerenja. Mlada Ruskinja, oslobodi se ubilačkog fašističkog režima Vladimira Putina, FSB-a i ruskog imperijalnog načina razmišljanja. Onda bih rekao, sada si hrabra, moram priznati, potpuno si izgubljena. Izgubljeno ljudsko biće kojem treba vodstvo. I sada dolazimo do napada na skladište Wild Wild Berries u Moskvi. 18. srpnja, Wildberries je ruska tvrtka, internetski prodavač. Slično kao Amazon, oni također prodaju dronove, FPV dronove, optičke kablove. Prodaju sve što možete kupiti bilo gdje. To je u Wild Wildberries u Rusiji. Dakle, naravno, Ukrajinci su napali skladište. Prije svega, prije nego što vam pokažem sve snimke, predivni su, pokazat ću vam što oni prodaju kako bismo bili načisto. Znate, možete na primjer kupiti uređaj koji vam omogućuje ispuštanje stvari s dronova. To mogu biti kamenje, ali mogu biti i granate ili bombe. Jednostavno tako. Ovo definitivno nije civilna stvar koja bi se trebala prodavati. Puno ruskih dobrovoljaca koji podržavaju rusku vojsku, slično kao što smo mi i Jake Paul, svi podržavali ukrajinsku vojsku, ruska verzija toga. Oni kupuju svoje stvari preko Wildberriesa. Dakle, ovo uglavnom civilno tržište također prodaje vojnu opremu. Da, pogledaj to, puno ruskih vojnika nosi ovakvu opremu. Također, Ukrajinci su već pokrenuli novu bingo karticu. Nekad su to bile rafinerije nafte, a sada su logistički skladišta. Ukrajina prije nije puno napadala logistička skladišta. Rusija jest. Godinama su ciljali ukrajinska skladišta. Ali Ukrajina je, znaš, preskočila taj dio. Budući da to nisu smatrali toliko povezanim s vojskom, pa sada to vide. Wildberries ima puno vojne opreme koju volonteri kupuju za front, pa su uništili to određeno skladište Wildberriesa u Elektrostalju. Vrlo je blizu Moskve. To je kao predgrađe Moskve, nešto slično tome. Oko 50 km od Kremlja. Usput, imam i trenutak napada. Ne baš prvi trenutak, ali jedan od napada. Pogledaj taj dron, skladište već gori. Evo još jednog drona koji leti pored skladišta i zaranja u njega. Bada bim, bada bum. Skladište je uništeno. I ako kažem da je ovo skladište uništeno, mislim da je potpuno izgorjelo do temelja. Na ovom videu još nije izgorjelo, ali gori. Pogledat ćemo sve, jer oblaci dima koji su izlazili iz njega, Moskva nikada nije vidjela ništa slično. Čak ni rafinerija nafte, koja je pogođena prije otprilike mjesec dana, nije proizvela toliko dima, barem ne u toj količini. Ovo ovdje je na potpuno drugoj razini. Netko je čak napravio fotografiju s pivom. Ako vam glavni grad gori, možete si barem uzeti hladno pivo koje se zove Beli Mitvet, što znači bijeli medvjed. Da, idi i uzmi pivo Bijeli medvjed, kad ti vlastiti glavni grad gori. Ljudi to snimaju, naravno, dim ovdje, to je samo zagrijavanje za vas, prijatelji moji. To još nije ništa, tek dolazimo do pravog dijela. Par trenutaka kasnije. Pogledajte to, skladište je još uvijek netaknuto, dajmo mu još nekoliko sati. I ovako je to izgledalo. U završnoj fazi požara, gdje je sve, zidovi do nule, do temelja, sve izgorilo, ništa od toga nije ostalo. A sada, kad bih mogao pustiti neku klasičnu glazbu ovdje, neku izuzetno dramatičnu, ovo je to. Ovo je apokalipsa Moskve. Takve oblake kao iz Mordora nismo vidjeli nad Moskvom, a sada su ovdje. Ako su oni znak onoga što dolazi za Rusiju, onda su predivni. Volim to vidjeti, volim raditi, probuditi se uz miris spaljene Rusije ujutro. Dakle, naravno, Rusi. Zatim, samo dan kasnije, pogodili su ukrajinsko logističko skladište,
kao što to rade već godinama, zapravo još od početka rata. Napadaju civilna logistička skladišta, uključujući Novu poštu, koja je najveći ukrajinski poštanski operator. I oni ne proizvode nikakvu vojnu opremu. Ipak, Rusi su ga napali u Harkivskoj regiji sa 3 S-8000 banderole rakete. 4 civila su poginula, 20 je ranjeno. Ovo je samo civilna pošta. A u Rusiji, u svom bijesu, možda ne uspijevajući pronaći vojne ciljeve, napali su ovu kao što su napali i mnoge druge. Namjerno sam sačuvao još jednu fotografiju oblaka dima za tebe. Ovo je satelitska snimka dimnog oblaka iznad Wildberrysa u elektrostalju kraj Moskve. Vidiš koliko daleko ide, ravno preko Moskve. Taj oblak možeš vidjeti iz Kremlja, koji je baš u samom središtu Moskve. Možeš vidjeti. To je mjesto gdje počinje i kamo ide. I beskrajni rep toga. Ovo je prekrasna slika. Požari u skladištu Wildberries u Moskvi bili su toliko veliki i strašni da je Moskva poslala vatrogasce s helikopterima za gašenje požara. I bacaju vodu iz spremnika na ono što gori. Ovo više nije zgrada. Ovo je ono što je ostalo od zgrade nakon što je sve već izgorjelo. Kao što je običaj u Rusiji. Izgleda kao da se bore s požarom, ali zapravo samo puštaju da sve izgori do temelja. Tako to obično ide. I tako je bilo s ovim skladištem Wildberries. Nemojte mi vjerovati na riječ. Evo snimke 24 sata kasnije. Dakle, sljedeći dan. Požari su ugašeni. Neki zidovi još uvijek stoje. Ali ako ste naručili dron od Wildberriesa, mislim da ga nećete dobiti, jer ga više nema. Potpuno je uništen. Sada spava s ribama. Želim vidjeti sve te komentare koji govore kako ovu rečenicu koristim potpuno pogrešno. Usput, ovo nije bilo jedino skladište Wildberriesa. Ukrajina je pogodila 2 ista takva iste noći. Još jedno je bilo u Dombrovu, jer su ga istovremeno pogodili i ukrajinski dronovi i ruska protuzračna obrana. Ne šalim se, ova rečenica je točna. Ruski dronovi su ga pogodili, a ukrajinski sustav protuzračne obrane Pancir S pokušao je s dvocjevnim strojnicama kalibra 30 mm srušiti te dronove. Ali je zapravo uspio pogoditi upravo skladište koje su ukrajinski dronovi napadali. Dakle, dronovi su ga pogodili ili nisu. Ruska protuzračna obrana će ga i onako dokrajčiti. Pogledajte ovo. Ovo je vatra ruske protuzračne obrane koja pogađa skladište koje napadaju ukrajinski dronovi. Pogledaj to. A ovo su trasirni meci. Oni zaista izazivaju požare. Ako ste pucali svjetlačim mecima u suhim šumskim područjima, izazvat će požare. Nisu mala prijetnja. Što god pogode, ako je suho, zapalit će se. I evo još jednog rafala. Pogađaju upravo onu metu koju bi ukrajinski dronovi trebali pogoditi. Ne očekujem ništa manje od ruske protuzračne obrane. Ali ovo skladište u Dombrovu zapravo nije uništeno. Ukrajinski dronovi pogodili su ga na 4 različite lokacije, što možemo vidjeti na ovoj satelitskoj snimci dan kasnije. 1, 2, 3 i 4. Samo je dio ovog skladišta izgorio, otprilike 1/3, a požar je zapravo ugašen. Budući da su ova 2 logistička centra Wildberriesa izbačena iz pogona, jedan od njih nije potpuno uništen, ali još uvijek ne radi. Ruski kanali kažu da su ukrajinski napadi dronovima na Wildberries sada izbacili iz pogona oko 7% logističkih kapaciteta te tvrtke. Procijenjeni troškovi obnove kreću se od 20 do 35,8 milijardi rubalja, za što se smatra da osiguravatelji vjerojatno neće u potpunosti pokriti. Dakle, ovo je ogroman iznos štete. I lijepo je vidjeti da kada Ukrajina sada odluči napasti naša ruska logistička skladišta, to čini s velikim učinkom. Baš kao na Amazonu, gdje ljudi mogu imati vlastite online trgovine, prodavati proizvode svojih malih poduzeća ili uvoziti iz drugih zemalja i zarađivati od toga, biti preprodavači ili što god želite biti, možete biti prodavač na Amazonu. Baš kao i na Wildberriesu koji su kopirali Amazonov model. Ovaj čovjek je poduzetnik na Wildberriesu, ima oko 30 malih trgovina, ima i logistiku. Oni drže proizvode na Wildberriesu automatiziranu isporuku. Znate kako to ide, online poslovanje. Dakle, kada ova 2 skladišta gore, nečija roba će izgorjeti. Ovaj čovjek je jedan od njih. Upravo je sletio u Soči. Pogledajmo što ima za reći. Upravo sam sletio u prekrasni grad Soči i već dobivam vijesti da je skladište Wildberriesa raznešeno u komade. Ne samo jedno, već nekoliko njih.
Prijavim se na Wildberries Partners i što vidim? Moja zaliha je na 0. Onda dobijem još jednu poruku u kojoj piše da Wildberries neće nadoknaditi prodavačima izgubljenu robu ako se robi nešto dogodi krivnjom same tvrtke. Izgubili smo 800.000 rubalja i samo jednu stranicu proizvoda. A imali smo oko 30 takvih stranica. Stvarno me zanima što bi čovjek trebao učiniti u ovakvoj situaciji. I najbolji dio, Wildberries je praktički rekao, ne, oprosti, gubi se. To je potpuno sjebano. Ponekad mislim da bi mi bilo bolje da se uopće ne bavim biznisom ili da ga radim negdje drugdje. Opet, na ovom kanalu volim vam dovoditi Ruse koji imaju tračak nade. Oni malo otvaraju oči, škilje prema istini. Teško je to, znaš, utuviti u glavu, ali počinju shvaćati ovu rečenicu, na primjer. Ponekad mislim da bi mi bilo bolje da se uopće ne bavim biznisom ili da ga radim negdje drugdje. Da, prijatelju, živiš u Rusiji. To je jako loše mjesto za živjeti kao čovjek. To je izuzetno loše mjesto za poslovanje. Dakle, ako se počinješ pitati, ponekad se i ja pitam, možda nisam u najboljoj zemlji, onda si na pravom putu. Ali mislim da je ovom čovjeku potrebno još puno više boli da bi shvatio punu istinu. Zato mu to moramo pokazati. U isto vrijeme, Wildberries kupuje svemirske projekte, kupuje jebene kitove u Tihom oceanu, ali ne mogu nadoknaditi gubitke vlastitim prodavačima. Sjajno, baš jebeno odlično. Hvala Wildberries, ma odjebite. Samo zatvorite svoju jebenu platformu. Ne, moj ruski prijatelju, ti samo vidiš dijelić istine. A vidjeti istinu uvijek je pomalo bolno, jer razbija tvoje iluzije. Sretno u traženju istine. Sretno u logu. I mislim da je bol ta koja će ti pokazati istinu. Potrebno je još boli. Dakle, nisu pogođena samo 2 skladišta u Wildberries. Još jedno logističko skladište pogođeno je u Moskvi. Dakle, to su 3 logistička skladišta. Pretpostavljam da je ukrajinska obavještajna služba nešto shvatila ili povezala neke točke, da ta skladišta zapravo čuvaju vojnu opremu, što je Wildberries i radio. Ali ovdje postoji još jedno skladište. Dronovi su također pogodili logistički park Južnje Vorota u blizini Domodedova. Na tom mjestu izbio je veliki požar. Pogledajte video. To je fotografija. Još jedan prekrasan oblak dima. Ova skladišta zaista brzo planu, jer obično imaju redove i redove vrlo visokih polica s paketima i robom oko kojih ima prostora. Što znači da vatra ima zraka i širi se jako brzo. Dakle da, ova skladišta kad jednom planu, prilično ih je teško ugasiti. Nisam siguran je li ovo izgorilo do temelja kao ono prvo skladište tvrtke Wildberries u Moskvi, ali bilo je pogođeno. I mislim da to otvara novo poglavlje u ovom ratu. Znate, vidjeli smo kako su Ukrajinci otvorili jedno poglavlje napadajući logistiku na Krimu. Zatim smo vidjeli kako Ukrajinci napadaju brodove u Azovskom moru. Sada po prvi put vidimo kako Ukrajinci istovremeno gađaju 3 različita velika masivna logistička skladišta. Možda nam to otvara nam bingo karticu logističkih skladišta. Možda možemo očekivati još 20 napada, ne znamo. Možda su ova 3 bila jedina. Možda su bila samo 3 od mnogih. Vrijeme će pokazati. Naravno, Rusi su htjeli uzvratiti. I u ovom konkretnom napadu koji su izveli jučer, 19. srpnja, zapravo su pogodili vojnu metu u Kijevu. To se zapravo ne događa često. Obično jedine vojne mete koje gađaju nalaze se blizu bojišnice. Avioni, helikopteri, rovovi, streljivo, logističke točke, područje za obuku. Ali ova je u Kijevu. Obično u Kijevu Rusi gađaju civilne ciljeve. Ovaj put ne. Vrlo sam iznenađen. Ruski raketni napad potpuno je uništio tvornicu i skladište Ukrtak u Kijevu. Osnivač tvrtke rekao je da je logistički kompleks veći od 100.000 četvornih metara, u kojem su se čuvali paketi, lijekovi i humanitarna pomoć, također uništen. Ova konkretna tvrtka, usput rečeno, proizvodi pancirne prsluke, kacige, balističke zaštitne ploče, taktičke torbice, pojaseve i ruksake. Također između ostalog. Dakle, Rusi su zapravo uništili vojni cilj. Jako sam iznenađen što to vidim. I znate što? Drago mi je. Jer da nisu uništili vojni cilj, uništili bi civilni. A civili Ukrajine su već dovoljno patili. Zato me nemojte krivo shvatiti. Ali svaki put kad Rusi zapravo pogode vojni cilj, civili prežive. Znam da je ovdje teško pronaći ravnotežu, ali radije bih da pokušavaju gađati više vojnih ciljeva, nego da samo ubijaju nevine civile u Ukrajini, što inače obično rade. Dakle, ovo je najvjerojatnije iznimka.
Rusija je ponovno u bijesu jer nije u stanju uzvratiti Ukrajincima za razaranje na Azovskom moru koje je Ukrajina pogodila. Posljednji broj koji sam vidio bio je 170 i nešto, plus ruski tankeri nafte i teretni brodovi. U osnovi, ruska flota u sjeni je, znate, pod sankcijama Europske unije i Ukrajine, kao i na Azovskom moru. Oni su je upravo rastavili. Rusija zapravo nije mogla puno učiniti po tom pitanju. Zapravo nisu mogli ništa učiniti. Dakle, u svom bijesu i ljutnji sada pokušavaju odgovoriti na isti način, napadajući ukrajinske brodove. I jesu. Pokazat ću vam nekoliko primjera. Pronašao sam 3 broda koje su napali u posljednja 2 tjedna. Dok je Ukrajina pogodila 170, samo da stavimo stvari u ravnotežu. Ali da, posljednji je bio 20. srpnja. Rusi su izveli raketni napad s 3 krstareće rakete KH-59 na civilni brod koji je napuštao borbenu zonu s teretom žita. Dakle, ovo je bio brod za žito. Ukrajinci izvoze ogromne količine žita i poljoprivrednih proizvoda. 5 osoba je poginulo, a za još 5 se ne zna gdje se nalaze. 8 članova posade evakuirano je u bolnicu. Ovaj brod, kao što možete vidjeti, potpuno je uništen. Oni ne tonu lako, ali ovaj sigurno neće biti popravljen ako je uništenje ovako veliko. Dakle, brod za žitarice. Pogledajmo koji je sljedeći. Sljedeći brod napadnut je 18. srpnja i bio je to brod za suhi teret. Rusija tvrdi da je ovaj brod za rasuti teret navodno prevozio vojnu opremu za ukrajinsku vojsku i da su ga pogodili dronovi u luci Tornomorsk, u ukrajinskoj regiji Odesa. Dakle, ovo je još jedan brod. A zatim, prije dosta vremena, 14. srpnja Rusija je napala teretni brod Atlas pod tanzanijskom zastavom kod obale Odese. Brod je plovio iz Tornomorska prema Turskoj, prevozeći sačmu od suncokreta. Dron na mlazni pogon pogodio je brod, izazvao požar i usmrtio jednog člana posade. Dakle, Rusija je uspjela pogoditi 3 ukrajinska broda. Činilo se da je riječ o civilnoj floti koja prevozi poljoprivredne proizvode, a Ukrajina je u isto vrijeme uspjela pogoditi 100. 170 i još nešto više ruskih brodova, sustavno rastavljajući njihove brodove, rotorski sustav i strojarnice, kao što smo vidjeli na bezbroj snimki. Praktički ih demobiliziraju na moru. Sada su oni teret flotama ruske mornarice u Azovskom moru. To vam pokazuje da su Rusi izuzetno ljuti, jer ne mogu na isti način odgovoriti Ukrajincima, budući da već ciljaju ukrajinske civile, već koriste oružje terora i čine ratne zločine. Zapravo, nema puno više prostora za eskalaciju. Zapravo, više nema prostora za eskalaciju rata nigdje. A kada Ukrajina uništi cijelu vašu flotu na Azovskom moru u 2 tjedna, što ćete učiniti? Zapravo ne možete puno učiniti. Pa napadnete 3 ukrajinska broda? Meni to djeluje prilično nemoćno. Ovaj video je započeo s 2 videa koja su mi bila prilično teška za gledati. Ali to radim jer se mora napraviti. Neko mora iznijeti ove informacije na vidjelo i otkriti tajanstveni ruski način razmišljanja i njihove imperijalne ambicije svijetu. I ponekad mi to nije lako učiniti. Nekih dana jest, nekih dana nije, ali ja to radim. I malo mi je lakše jer imam članove Buy Me a Coffee koji podržavaju kanal i podržavaju mene. I imamo jednog novog člana, koji je usput rečeno već bio član. Želim spomenuti njegovo ime. Nije se nedavno pridružio, ali je član već više od 2,5 godine, što je za mene izuzetno dugo vrijeme. Sjećam se gdje sam bio prije 2,5 godine. Pridružio si se i još uvijek si ovdje. Hvala ti puno, Pierre Lukosk. Hvala ti što si se pridružio i hvala ti što si ostao član. Stvarno te cijenim. Ako nam se pridruže novi članovi, opet ću masakrirati njihova imena. Trenutno nemamo ni jednog novog člana, ali imamo legendarne heroje, stare članove koji su ovdje godinama, i spominjat ću njih ako ne dobijemo nove članove. Hvala vam, prijatelji moji. I do mog sljedećeg videa, koji će biti svakog ponedjeljka, srijede i petka, obavezno se pretplatite i vratite se. I bok.